AdriAdapt ima za cilj promicanje lokalne i regionalne otpornosti razvojem baze znanja koja je potrebna za identificiranje prikladnih opcija prilagodbe klimi, omogućujući tako jedinicama lokalne samouprave da odgovore na potrebe politika povezanih s djelovanjem na klimatske izazove u urbanim i obalnim zonama. U okviru projekta stručnjaci su osmislili nekoliko osnovnih koraka koje donositelji odluka poput vas mogu poduzeti da bi proveli plan prilagodbe klimi. Hoćemo li proći kroz njih? Krenimo s osnovama. Prvo, uspostavljamo podlogu za prilagodbu i tako započinjemo. Zvuči komplicirano, ali zapravo je prilično jednostavno. Moramo identificirati područja iz kojega izazovi potječu, kao i područja na kojem se pojavljuju. Trebamo ključne aktere, potporu visoke razine i sudjelovanje dionika. Trebali bismo nazvati vaše kontakte u regionalnoj upravi te okupiti i uključiti građane. Jeste li spremni za nastavak? Strpljenje, krenimo prvo kroz proces. Da biste se prilagodili sadašnjim i budućim šokovima i stresovima do kojih dolazi uslijed klimatskih promjena, prvo morate dobro znati koji su očekivani utjecaji na vaše područje. Dakle, potreban vam je tim znanstvenika i poduzetnika koji će razumjeti izazove s kojima se suočavamo. Okupite svoj tim i dozvolite mu da prouči opasnosti. Uključite i građane u proces. Prijeko su vam potrebni na tako zahtjevnom zadatku. Na svima vama je da izgradite zajedničku viziju i razvijete strateške ciljeve koje ćete postizati putem. Pričekajte još malo, molim vas. Ovisno o problemima, naša rješenja mogu biti iz društvenog, prirodnog ili inženjerskog područja. Neka vaši stručnjaci prezentiraju svoje prijedloge građanima, koji će se pobrinuti da se ne stvori novi problem dok se jednoga rješava i pomoći u odabiru najboljih mjera. Gospodine gradonačelniče, na svima vama je postizanje konsenzusa o određenim ciljevima prilagodbe koji je u skladu s vizijom i strateškim ciljevima. Puno je stvari koje treba uzeti u obzir, ali ako su prethodni koraci dobro obrađeni, ne bi trebalo biti puno problema. Napokon smo došli do koraka izrade plana prilagodbe vašeg grada. Pomoći ćemo vam da to ostvarite. Morate se pripremiti za službeno usvajanje vašeg plana te za uspostavljanje upravljačke strukture za njegovu provedbu. Tada možemo započeti proces prilagodbe. I upamtite, uvijek je dobro tražiti povratne informacije te potvrde od dionika i odgovornih aktera. Javite nam jesu li zadovoljni onime što smo napravili. Došli smo do kraja. Ovo je bio samo potez kistom. Osnove. Projekt AdriAdapt ima cijelu mrežnu platformu na ovu temu, punu činjenica i detalja koje su izradili stručnjaci, a koji će vam dati puno bolji uvid kako biste mogli započeti postupak prilagodbe. Želite li pokušati?